Europa se kune u zaštitu ljudskih prava, ljudskog dostojanstva. Želimo biti predvodnici slobode i demokracije u svijetu, želimo gledati s visoka i osuđivati druge, međutim nismo sposobni očistiti ni vlastitu kuću. U protekle 2 godine imali smo prilike svjedočiti velikom kršenju ljudskih prava u EU, a većina zastupnika nije bila hrabra ni pisnuti o tome. Kada govorimo o transparentnosti i korupciji, sjetimo se samo na koji način su čelnici Europske komisije i CEO Pfizera dogovarali posao s cjepivima, znajući da proizvod ne sprječava širenje. Kada govorimo o slobodi izražavanja, nisu li brojni znanstvenici i javne osobe bili podvrgnuti velikoj cenzuri i fact-checkerskom teroru? Kada govorimo o ljudskim pravima i pravima djece, gdje bijahu mnogi kada su se nametale neznanstvene COVID potvrde, ne testirani eksperimentalni lijekovi za koje danas znamo da nisu efikasni i ponižavajuće, dehumanizirajuće maske za sve i svuda. Kada se zastupnicima izabranima od naroda priječi ulazak u zgradu parlamenta, a djeci ulazak u školu, što je ostavilo trajne posljedice na dječje psihe. Nema pravo po svijetu nametati svoje viđenje demokracije onaj tko prodaje prava svojih građana. Mi moramo biti sposobni počistiti prvo naše dvorište. To ne možemo napraviti sa političarima bez stava i snage. Ljudi, probudite se.